A o budućnosti HDZ-a u Zagrebu planira li vlada relaksirati mjere, koja je sudbina Damira Vanđelića te zašto je nagradio Martinu Dalić u Podravci, samo su neke od tema o kojima s predsjednikom vlade Andrejom Plenkovićem razgovara Mislav Bago. Mislave, izvoli. Saša, hvala. Dobro večer, gospodine Plenkoviću. Dobro večer. Najavili ste danas zapravo da, budući smo bili dobri ovih nekoliko 50-ak dana, da bi uskoro mogla uslijediti neka nagrada, neka relaksacija. Zapravo je samo pitanje hoćete li otvoriti sportska igrališta ili kafiće, restorane. To je ta dvojba. Šta ćemo doživjeti od ponedjeljka? Ići u teretane ili u kafiće? Evo, mi smo danas imali sjednicu znanstvenog savjeta, raspravili smo temeljito epidemiološku situaciju u Hrvatskoj, osvrnuli smo se na situaciju koja je bila proteklih tjedana, proteklih, možemo slobodno reći, 2,5 mjeseca. Suglasni smo da su mjere koje su usvojene koncem studenoga polučile efekt, dakle za 8 puta smo smanjili broj zaraženih, 4 puta manje je preminulih u Republici Hrvatskoj. Vidite da nam svaki dan brojevi u odnosu na tjedan ranije djeluju nešto bolje. I ono što je važno, ja želim tu još jedan put to istaknuti, ta velika odgovornost i strpljenje naših sugrađana je u biti pridonijelo ostvarenju tog cilja, jer ne mogu samo mjere i ne mogu samo ono što se samo zbiva sa virusom utjecati na dinamiku. Ono što mi u ovom trenutku razmišljamo, a to ćemo sutra u dogovoru sa stožerom, ja mislim poslati određene signale koje bi se ticali dvije domene. Jedna bi bila ugostiteljstvo, a druga bi bila sport. Tako da ćete vi biti strpljivi još malo, pa ćemo onda znači sutra to o tome izvijestiti na vladi Hrvatskoj. Da se sad, da odmah raščistimo. Pitanje je zapravo kod restorana i kafića bilo da li će se omogućiti njima taj coffee to go. Uh-huh. Da li je to na stolu? Na stolu je to i na stolu su još neke stvari oko sporta i to ćemo sutra sve komunicirati jasno zbog toga što smo željeli danas čuti da vidimo kakav je stav stručnjaka. Dakle, svi su oprezni. Dakle, naš generalni pristup, ja bih samo htio da radi javnosti, dakle, mi se nalazimo u zimskim mjesecima. Veljača je poznata po tome da je jedan od mjeseci kada je jako hladno. U ovom trenutku smo mi još dosta dobro prošli kad je riječ o temperaturi. Postoje najave i o tome da će vrijeme biti hladnije sljedećih mjeseci. Činjenica je da trebamo proći kroz zimu i doći do proljeća i onda imati dva aspekta. Jedan je daljnje ubrzavanje procjepljivanja i dva odgovorno ponašanje, ali isto tako gledanje na način da što prije se vratimo u što je moguće normalnije funkcioniranje poslovanja ili našeg stila života. Kad ste rekli taj sport, da li to znači da ćemo otvarati se dvorane, da će se moći baviti se u sportovima, u zatvorenim prostorima i teretane, da li je to isto od ponedjeljka mogućnost? Biće određenih signala s kojima ste vi mogli biti zadovoljni. Ja, samo ja ili pa svi? Ja mislim, pa da li se bojite, među ostalim. Dobro. Da li se bojite bunta ljudi, vidite samo nezadovoljstvo, mladi se skupljaju na Savina, poduzetnice su nezadovoljni. Da li se bojite da ljudi pomalo gube živce, da ćete imati ljude na ulici? Pa ne, nema nikakvog straha. Ja mislim da su naši ljudi itekako svjesni da smo se našli u jednoj globalnoj pandemiji. Niti je Hrvatska uzrok, a sigurno nije ni jedina zemlja u ovakvoj situaciji. Vodite računa da ovo sad traje godinu dana. To su ipak okolnosti u kojem ovakve situacije, ograničenja, zdravstvene ugroze djeluju na sve. Mi moramo gledati cjelinu. Ja sam više puta rekao, vlada nema luksuz biti samo u cipelama zdravstvenih djelatnika ili pak onih koji se bave gospodarstvom. Balansiramo kao što i svi drugi balansiraju i tražimo najbolja rješenja. Ako primjerice od ponedjeljka seta, između redaka sam shvatio, otvorili teretan ili kafićima se mogući coffee to go, znači li to da oni svi počinju gubiti onu potporu od 4000 kuna? Mi ćemo sutra to i sve iskomunicirati. Mi smo rekli da sredstava za veljaču ima. Dakle, to je ono što je sigurno i u konačnici vlada Republike Hrvatske stala iza privatnog sektora. Mi smo stali na način da samo smo, do veljače da smo imamo. Pomogli. A što ćemo sa ožekom? Mi ćemo pronaći sredstva i dalje, ali mi bismo željeli da nam je epidemiološka slika takva da pomognemo ljudima da se vrate u normalnu kolotečinu svojih aktivnosti. Ja sam rekao još jednom, pa ne ograničavamo mi mjere zato što neko od nas to želi, nego što su to okolnosti koje nas to primoravaju. Ja vjerujem da većina ljudi to razumije. Pa čak i oni koji prosvjeduju u demokratskom društvu, u redu izraziti prosvjed, nije to nikakav problem, mi smo na to navikli, to rade i drugdje. Ovdje čini mi se da to artikuliraju ljudi koji imaju problem sa ograničenjem svojih djelatnosti, ali nisu ostali bez kompenzacije. Dobro. I to isto trebamo reći. Cijepivo je sad trenutno ono na što smo svi fokusirani. Vi ste danas najavili da je postignut dogovor da ćemo 600.000 doza cijepiva dobiti
Kako vi imate garancije? Već smo vas nekoliko puta prevarili upravo kod tih dogovora. Kakve mi imamo jamstva ko građani ili vi ko premijer da vas opet neće preveslati? Da. Pa ne bih rekao da se radi o nama. Radi se o jednom širem kontekstu koji se zbio na razini Europske unije. Dakle, vodimo računa. Mi smo za vrijeme hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije, dakle ovo doba prošle godine, bili jedni od onih koji su pokrenuli globalnu koaliciju za pronalazak cjepiva. I to je inicijativa koja se razvija. Ok, sad smo došli do toga da ljudi čekaju to cjepivo ko ne znam što. To je dobro. Dakle, mi smo u tom trenutku osigurali da se daju financijska sredstva farmaceutskim kompanijama da njihovi znanstvenici kroz klinička ispitivanja dođu do toga da se cjepivo našli. Imamo fantastičnu situaciju. Vaša prijateljica šefica komisije je rekla da je Evropa očito pogrešila u ovom svom planu i distribucije cjepiva i svega toga. Ne, što se tiče distribucije cjepiva, dakle on ide pro rata prema narudžbama. Važno je za hrvatsku javnost da to ponovimo. Imamo narudžbu 1.900.000 doza, popustite samo sekundu, od Pfizera, imamo milijun od Moderne i 2.700.000 doza od AstraZeneca. A nama kapa to. Sva tri cjepiva su učinkovita. Koji je cilj cjepiva? Cilj cjepiva, ako ga primite, da ne dođe do fatalne posljedice od COVID-19. Svi su učinkoviti. Ali problem je što nama ta cjepiva kapaju. Mi ćemo, prema podacima koje smo danas konsolidirali, dakle, konzultirali smo se, provjeravali, prema hodogramu dostave cjepiva Hrvatskoj, mi bismo ukupno od sva tri proizvođača, dakle, i Pfizer, i Moderna, i AstraZeneca, do kraja ožujka, dakle, govorimo o 7 tjedana od danas i manje, trebali dobiti više od 600.000 doza cjepiva. Koliko ljudi? Povrh ovoga što je. Možete mi reći, po vašoj procjeni, s ovom dinamikom lijekova, do travnja ili svibnja, koliko ljudi mi možemo procijepiti? Što se tiče do kraja ožujka, pa nećemo okljevati. Mi ćemo sve to iskoristiti. Sve. Znači, da ste vi sigurni da mi do ljeta možemo po mom računu naciju. Smo mi do kraja ožujka, ako bude dinamika ovakva kako smo danas dobili za informaciju, sigurno mogli imati procijepljeno pa barem 10 puta više ljudi nego danas, to je skoro 400.000 ljudi. Do ljeta ćemo imati procijepljenu naciju? A do ljeta puno više. Dakle, ono što je važno, cijela dinamika proizvodnje cjepiva ili njegovog finish and fill, kako oni to govore, dakle, dolazi materijal iz jednog dijela svijeta, onda se većina tih cjepiva dovršava u europskim tvornicama i mislim da ćemo biti u puno povoljnoj situaciji uoči turističke sezone nego što bi bili da nema cjepiva. Vi ste prebolili koronu, no da. Također imate mogućnost da cijepiti. Koje ćete vi cjepivo odabrati? Šta vam daju? Koje god bude na repertuaru, ja nemam nikakav problem. Ja imam povjerenje u znanstvenike, šta god daju, u stručnike. Da. Kako ste vi doživjeli ovaj preko reda cijepljenje rektora Borasa i njegove supruge? Kakvu vam poruku poslao građanima i javnosti? Ja mislim da se trebamo držati plana cjepiva koje je vlada usvojila. Mi smo vrlo jasno rekli, treba pomoći onima koji su najugroženi i onima koji su najizloženi. Kad gledate statistiku ukupnog broja procijepljenih ljudi, upravo su ta dva kruga ljudi, dakle, štićenici domova za starije, ljudi koji su u bolnicama, ili zdravstveni djelatnici, ili socijalni radnici, oni su dobili praktički 90% svih onih doza koje su bile do sada iskorištene. Ja sam pročitao objašnjenje koje je dao KBC Rebro. To je sve što mogu reći. Da li je to baš bilo tako ili ne, ja u to ne mogu ulaziti. U svakom slučaju, mislim da se svi trebamo držati reda. Vrlo brzo će doći veći broj doza i onda će se brojni naši sugrađani koji su 65+, ili koji imaju krhko zdravlje, cijepiti. Danas ste svog kandidata za gradonačelnika predstavili. Kako će obični HDZ-ovac u Zagrebu razmišljati kad zna da je to praktički vaš drugi izbor? Nije točno. Davor Filipović je prvi izbor Hrvatske demokratske zajednice. Pa pregovarali ste s gospodinom Vanđelićem. Kandidat kojeg smo danas konsenzusom prihvatili na gradskom odboru HDZ-a dobio je veliku potporu ljudi. Riječ je o mladom čovjeku, dokazanom zastupniku u skupštini, doktoru znanosti sa 26 godina, izvanrednom profesoru, sportašu, čovjeku sa ambicijom i čovjeku sa motivom da postane gradonačelnik. Sjajan CV, ali javnosti nepoznat. Imao dovoljno vremena da on bude poznat. Vidit ćete već večeras, riječ je o vrlo kvalitetnom kolegi, zainteresiranom, sa rješenjima za grad Zagreb, za Zagrebčanke i Zagrebčane. Ali vaš drugi izbor ipak bio? Ne, on je prvi izbor HDZ-a. Ali ste koketirali sa gospodinom Anđelićem? Nismo koketirali, nego smo razgovarali. To je velika razlika. I on vam je dao odbijenicu? Ne. Gospodin Vanđelić je, kad smo razgovarali, to želim sada pojasniti jer vidim da on ništa ne pojašnjava, pa ću ja pojasniti u ime njega i mene jer smo te razgovore vodili u 4 oka, što je dosta bitno. Kada se angažirao
na poslu privremenog ravnatelja fonda. Njegova je želja bila, da radi taj posao nekoliko mjeseci, do ljeta. Dakle, do ljeta. Čovjek... To je bio vaš džentlmenski dogovor? To je bila njegova želja. Dobre. Dakle, on je rekao, tu sam, došao sam u situaciji da sam završio jednu fazu svoje karijere i na raspolaganju sam pomoći, kao rođeni Zagrepčanin, da ustrojimo fond. I to je bio naš dogovor. U redu, ali sad se javio na natječaj. Samo sekund, ma nebitan je natječaj. Kako on nije nebitan? Ma nebitan je. On je sam rekao da želi raditi taj posao do ljeta. Dakle, ja kad sam neki dan rekao da je privremeni ravnatelj, mislio sam na to da je njegov ulazni trenutak u ovaj posao bio već u njegovoj viziji daljnjeg razvoja događaja do ljeta. I tu priča završava. Da je istina da smo razgovarali o mogućnosti da on bude i kandidat, i to nadstranački kandidat, dakle ne ista vrsta kandidature kao što je kandidat Davor Filipović, kao kandidat HDZ-a. On je o tome razmišljao. Što se dogodilo? S kim se on konzultirao? Što on to nije dobro razumio? Zašto nije htio ići u utakmicu? To neka on objašnjava. Ja i on znamo što smo razgovarali. Vrlo precizno. Teze o tome. Tu moram biti sasvim jasan. To se razgovori vas dvoje, tako da mi ne možemo... Vi hoćete reći možda ja ne govorim istinu? Ne, ja nemam pojma ko govori istinu. Ja ću sad reći ono što je vrlo bitno. Ali dakle, ne mogu vama vjerovati. Teza o tome. Ne morate vi meni vjerovati, ja govorim radi hrvatske javnosti, ne vama. Dakle, teza o tome da on išao u kandidaturu koja je puštena kroz medije, meni nije poznato od koga, zbog nekakvog aranžmana HDZ-a i Milana Bandića je netočna, neistinita. Da smo mi htjeli podržati, samo da budem precizan, Milana Bandića, onda ne bi imali svog kandidata, ne bi kandidirali Davora Filipovića i ne bi obavljali razgovore koje smo imali. U redu, dakle, sad je natječaj, sad je gospod Vantulić natječaj za šefa fonda. Znači li da mu sad šanse dionice slabije stoje s obzirom na ove odnose koje ste imali s vama? Dakle, gospodin Vanđelić je krenuo u priču tu da bude privremeno do ljeta i tu stvar završava. Što znači da on neće na natječaju onda proći? Ma nije bitno to. Taj, kako nije bitno? Nije bitno. On obavlja posao natječaj privremenog ravnatelja. To uopće nije bitno. Bitno je samo da je on kazao da će biti do ljeta. Ali vi meni sad govorite natječaj nije bitan. Pa onda čemu natječaj? Ja vam govorim o karakteru njegovog angažmana. To privremeni znači karakter nije moja teza, nego njegova teza. To je jako važno da javnost znači, to zna. Znači li... Teza o privremenosti je njegova teza koju on rekao meni. U redu. Znači li a nije niti demantirao. Znači li to da je današnjim izborom vašeg kandidata da HDZ se odmiče od Milana Bandića i da s Milanom Bandićem nakon izbora neće surađivati? Dakle, ovako. Gradonačelnik ima iskustvo 20 godina vođenja grada Zagreba. Mi sada idemo u četvrto desetljeće hrvatske demokracije, idemo u nove lokalne izbore, smatramo da je pravi trenutak za osvježenje, smatramo da je trenutak za novog čovjeka, mladog čovjeka s energijom, sa pogledom na Zagreb, četvrtog desetljeća hrvatske demokracije. Ja sam spito Bandić. I naša je, ne, moj kandidat, a i kandidat HDZ-a, Davor Filipović. Posle izbora s Bandićem ili ne? Davor Filipović treba pobijediti na izborima, HDZ treba ostvariti što veći broj mandata u gradskoj skupštini i nakon toga formirati vlast. Nije sada tema postizborne koalicije. To smo prošli na parlamentarnim izborima. Okay, onda ćemo svi pa imamo vlast možete, kako možete imamo. Mi reći, čime vas je Martina Dalić zadužila da je to sad se vratilo Podravku? Martina Dalić je odabrana u dogovoru države i mirovinskih fondova. Dakle, znamo strukturu vlasništva u Podravci. Država je pojedinačno najveći dioničar, ali ogroman broj udjela imaju i mirovinski fondovi. Dobre. To je bio zajednički dogovor dioničara. I ona vaš prijedlog, tamo, to je vaš prijedlog. Ona je tamo na temelju konsenzusa između države i mirovinskih fondova i siguran sam da će biti izvrsna predsjednica uprave Podravke. A nikakvu štetu neće vam osobno nanijeti, neće se sad izvlačiti opet i cijela afera nakon dvije godine? A što bi se izvlačilo? Da smo očuvali kompaniju, očuvali radna mjesta, svih, i u Hrvatskoj, Borg? I vani. Nema grupe Borg, kako to je izmišljotina. Nema grupe Borg. Ljudi koji su... Ima, oprostite, znači, svi OPG-ovi dobili su novac. Dakle, svi mali poljoprivrednici, mala poljoprivredna gospodarstva su dobili novac. Svi dobavljači, svi partneri Agrokora, tadašnjeg, su ostali na nogama. Dugovi koji su bili su smanjeni i kompanija funkcionira danas praktički skoro na tržišnim osnovama. I rasprodaje najvrednije dijelove tvrtke. Zanima me kod gospođe Dalić. To nije točno, samo sekundu. Kako nije točno? Što je cilj države? Prostite, cilj državne intervencije, samo sekundu, moramo ovo usporediti. Vi ste krenuli, ako ćemo biti pošteni, nećemo Rusima dati Agrokor, na kraju Agrokor u ruskim rukama. Ne, to nije točno. Oprostite, ma gospodine Bago, pa nismo mi bili ti koji smo uzimali kredite od pojedinih banaka, prvo u Hrvatskoj, pa u zapadnoj Europi, po Americi, pa u Rusiji. To je radio bivši vlasnik. Dakle, moramo malo
vratiti priču na početak. Činjenica da je kompanija koja je bila toliko važna i toliko snažna u Hrvatskoj i u regiji, bila pred bankrotom, koja se pred našim očima urušavala, mi smo intervenirali na način da ona opstala, da je preživjela to, da su njeni dobavljači to preživjeli, da su radnici zaposleni i da su OPG-ovi dobili novac. Ajmo se vratiti na Martinu Dalić. Uspješna priča. Recite mi, da li misija Martina Dalić da je državu izvuče iz Podravke ili da počne kupovati nekim akvizicijama i da Podravka bude regionalni igrač? Koja je zadatak ona? Nema ona nikakvu misiju da državu izvuče iz Podravke. Znači li da će Podravka kupovati nešto? Podravka je važna. Prehrambena kompanija, poljoprivredna kompanija, kompanija koja je važna za Koprivničko-križevačku županiju, koja je važna za sjever Hrvatske, koja ima nekoliko tisuća zaposlenih, koja ima dobre poslovne rezultate. Nam meni je žao da je njen prethodnik, gospodin Pucar, preminuo. Što znači da je zapravo njezin zadatak da novim akvizicijama Podravku osnaži? Ne, njen zadatak je da osigura veću profitabilnost i dobit kompanije i učinkovitost kompanije. To je cilj nje koja je, vodite računa, u zadnjoj godini mandata postojeće uprave. Sudbina Luke Borilovića, nakon svega što smo vidjeli od njegovih prihoda, od načina na koji funkcionira HGK, može li nam uopće opstati? Pa mislim da moramo malo objasniti javnosti, jer stječe se neki... Ne govorimo o njemu. Ne, stječe se neki dojam kao da je njega postavila vlada. Dakle, pa nismo ali mi njega birali. Ali blagoslovom HDZ-a je tamo. Ne, ma gospodine Bago, nemojte dezinformirati javnost. Komora ima svoje članice gospodine i članove. Gospodine Plenkoviću, ja sam pratio izbore da? I tamo je Luka Borilović izabran suglasnošću ili blagoslovom nekih ljudi iz HDZ-a. Ne govorim za vas. Oprostite. Da li predsjednika HGK, njegove potpredsjednike, ko njih bira? Da li ih bira vlada? Da li ih bira neka stranka? Ja nisam rekao vi. Ne, oprostite. Da li ih biraju možda članovi komora? Ja mislim da ih biraju članovi komore. Odite recimo u Istru. Ko bira predsjednika Istarske gospodarske komore? Ko? Gospodarstvenici u Istri. Vi hoćete meni reći da politika nema ili nije imala nikakav utjecaj kad se biraju šefovi obrtničke komore ili HGK? Ja mislim, gospodine Bago, da čelnike tih komora biraju članovi. Članovi. I to između više kandidata. Koji dobiju njih od stranke? Ne, između više kandidata. Da su članovi htjeli izabrati nekog drugog, tada bili bi izabrali nekoga drugog. Još nešto ću reći. Komore i komorski sustav, čuli smo u eteru zadnjih nekoliko dana, to je institucija koja postoji još iz Strossmayerovih vremena. Ima više od 160 godina. Postoje dva modela komora. Ima takozvani kontinentalni, dakle to je uzor... Ne zna javnost. To javnost samo banalizira na članarine. Isključivo se fokusiramo na banaliziranje članarine. Imamo sustav obaveznog članstva, kakve je primjerice u Austriji, Njemačkoj, još nizu zemalja Europske unije, ili pak anglosaksonski sustav dobrovoljnog udruživanja. Mi smo do sada živjeli i uradili u obaveznom članstvu. Ja sam rekao kolegama na parlamentarnoj većini, mene zanima što o radu komore misle njeni članovi. Da li je možda netko imao koristi od internacionalizacije poslovanja, pomoći na druga tržišta, izvozi, sajmovi, korištenje europskih fondova, arbitraže. Mnogi kažu nisu zadovoljni. Ja mislim da trebamo analizirati, vidjeti što možemo učiniti, smanjivati obaveze članova, ako ima onih koji smatraju da im je to puno bolje i dobrovoljnije nego da nekog tjerate da negdje ne, ja da ne govorimo reći, komori ja ću na samo načinu reći, razine. Ne, to je banaliziranje. Postoje dva modela. Hrvatska je, kao mnoge druge članice Unije, do sada imala ovaj model. Ne znači da je on najbolji. Mi to možemo raspraviti. Ali neću nikada pristati na to da mi jedna populistička inicijativa, demagoška, kaže ovako, mi ćemo promijeniti jedan članak, ukinut ćemo obveznu članarinu, ali nećemo dirati oblasti. Oni to rade bez novaca za plaću. Ovo je vaš stil zadnjih tjedana kojeg pratim. Neki su anarhisti, populisti, demagozi, dno dna. Pa dobro, ne postoji niko u oporbi koji je normalan, koji je konstruktivan, sudeći po vašem izjavama? Kako da ne? Pa postoje. Pa dajte mi recite, pa nema koga niste u oporbi očekali. Svi su bili pozvani na razgovor. Ja vam govorim za vaše nastupe zadnjih nekoliko tjedana. Moji su nastupi sasvim primjereni onome kako drugi reagiraju na nas. Znači, to je pravi Andrej Plenković? Ne, Andrej Plenković je cijelo vrijeme isti. Neko ko je došao raditi odgovorno za Hrvatsku, za naše interese, za gospodarstvo, za socijalnu uključenost, za razvoj, za europsku Hrvatsku, sa svim vrijednostima koje imamo. Ali zadnjih tjedana nema lijepe riječi prema oporbi, to primjećujem. Pa ja ne znam, vi mene pitate da li ima lijepe riječi s moje strane prema oporbi, a da li slušate što oni govore? Pa neće vam pljeskat, ali način na koji vi njih kvalificirate... Sigurno neću ni ja njima pljeskat. Pa oni za vas ne govore da ste, ne znam, anarhist, da ste destruktivac. Pa naravno kad nisam.
To je vaše mišljenje. A dobro, da li vi mislite da je filozofija djelovanja koju imamo anarhistična ili je da je destruktivna ili je pak za razliku od njih konstruktivna? To će birači reći. Kakva ste za kraj? Birači su već dva puta rekli što mislite. Vaši odnosi s predsjednikom su bili topli hladni. Sad mi se čini da ste onako nekakvom komedenom mjesecu, nema međusobnih napada. No, pratite li ove njegove objave zadnjih dana po Facebooku? Ne. Imate li stav o tome? Ne vidim, nemam vremena se s time baviti. Ja moram priznati da zavidim svakome koji ima vremena se s time baviti. Čekaj, da vi nemate stav o tome, predsjednik Republike zapravo dvoji da nije isto zlostavljati glumice i... Što se tiče mog stava, dakle imali ste SDP-ovu vladu koja je on bio na čelu, koja nije bila u stanju, nemojte dizati ruku, koja nije od straha ne znam čega, nije bila u stanju ratificirati Konvenciju Vijeća Evrope o zabrani zlostavljanja žena i djece u obitelji. Mi smo je ratificirali unatoč brojnim ideološkim raspravama. Ja ne odobravam ništa. Neka se, znate što, da ja sad krenem u raspravu s njime, reći će, gle, njih dvojica se svađaju. Ne, nema potrebe. Neka on to raspravlja sa onima na koje se odnosi. Moj stav protiv zlostavljanja žena, protiv zlostavljanja djece, protiv nasilja u obitelji je čvrst i jasan svo ovo vrijeme i nikoga ne može dovesti u pitanje. Evo, na kraju, svako od nas ima neki san kad ovo sve završi, ove maskice da bacimo, da počnemo se družiti. Neki će se napiti, neki će ići plivati. Evo, imate sigurno neki plan. Šta ćete vi prvo napraviti kad budemo živjeli u nekom normalnom vremenu? Ja sigurno neću napiti, plivati teško. Možemo nas dva ići u teretanu, to će biti drago vama. Evo, to može biti prvi korak. Ja ću od ponedjeljka ići, ali ne znam ko ćete vi. Ja ću ići kad nađem vremena. Dosta je velika gužva. Nemam vremena za pisati Facebook postove, ali za teretanu, ako ćete vi ići, ću ja. Je to okej? Okej, vidimo. Jer ja shvatio da je jedna od najvećih preokupacija bila. Dobro, hvala vam puno, gospodine Plenković. Bio je Andrej Plenković iz Banskih dvora. S premijerom Plenkovićem razgovarao je Mislav Bago.